Pozdrav svima. Na test nam je stigao iz Minita malo drugačiji uređaj. Radi se o zvučniku, radiju, budilici, ja bih ga nazvao čak i lampi, media playeru i što god. Znači, radi se o vrlo zanimljivom uređaju koji je svega malo manje od 30 eura košta, a može dosta dobro obogatiti vaš dom. Pa idemo vidjeti kako to zapravo izgleda. Znači, evo, radi se o jednom dosta lijepom dizajnerski gledano uređaju koji može stajati gdje god vam odgovara, jel? I na prvu imate dvije informacije, znači koja je temperatura i koliko je sati. Zatim možete jednostavno upaliti Bluetooth, spojiti mobitel, računalo ili što god želite i reproducirati glazbu. Imate radio, imate auxiliary, znači line, ulaz. Ja sam trenutno stavio ovdje kabel koji dobijete u pakiranju i standardno, znači sat. Također, kao što vidite, na touch tipku palite jedna, dvije, tri razine rasvjete i također ima i ovakva zanimljiva jedna u boji u raznim oblicima. Ono što je dobro je kad podesite alarm, onda taj alarm počne prvo svjetliti, a zatim počne, ajmo reći, svirat. Ne? Također u pakiranju dobijete i ovaj USB kabel, da pokažem sa stražnje strane. Znači, kao što sam rekao, možete staviti microSD karticu, možete staviti USB, znači glazbu sa stika, auxiliary standardni spojiti bilo što i ovdje punite bilo kojim 5V punjačem. Ono što je zanimljivo, ono što će vas sigurno zanimati, to je koliko baterija traje. Ono što se nama pokazalo na testu je da u ovakvom običnom, znači clock modu, znači stavite ga negdje i pustite da vam pokazuje temperaturu i pokazuje vam zapravo koliko je sati. Takav mod traje oko skoro 48 sati, odnosno ajmo reći 2,5 dana. Znači uređaj u sebi ima bateriju. Tako da ako imate negdje mjesto neprikladno za struju, lijepo ga napunite svaka 2 dana i ostavite gdje god vam odgovara. Tako da oduševio nas je zapravo kako je dosta dobro napravljen, kvalitetno. Znači ova cijela plastika je dosta lijepa, ima ove nožice tako da ne može klisiti po površini i sve u svemu lijep dodatak u domu, jel? Gdje god ga stavili. Također, naravno, palit, gasit ga možete prilično jednostavno i to je to.